Porodica Kaorinu Šipovo se posle rata vratila na potpuno spaljena ognjišta i život započela iz početka. Prva kultura koju su uzgajali bila je jagoda, nakon koje su počeli plasteničku proizvodnju povrća. Veliku podršku dobili su od prijatelja iz Bijeljine, a zahvalnost duguju i opštinskim vlastima iz Šipova, na koje su od samog početka mogli računati. Poručio bi, pošto gledam, da ima čovjek izlaza svaki, da nešto napravi, pokaže, da se dokaže i da tad može reći, evo ovo sam ja, a ne da ne zna ni gdje je počeo, ni gdje je završio, ni komu je porijeklo, ni komu je, ne znam ni ja, odakle je došao i gdje se vratio. Znači, način ovome može da živi porodica, a ne napustajući nebitno i selo. Ja imam, vidjeli ste, kuću, bavim se autolinarijom, ali meni je srce ovdje i oremo i kopamo i svijemo, to mi je ostalo od malena i mislim da su mnogo zdraviji ljudi kad nešto tako pozitivno radi. Plastenik su sami napravili i jako je funkcionalan za obradu zemlje. Za plasman povrća nemaju problema jer im kupci dolaze sami kući. Planiraju proširenje proizvodnje. Njihove komšije o njima imaju samo riječi hvale. Vrlo, vrlo dobro, mislim da nema rijetko naći ovakvu porodicu divnu, koju nikom u životu nikad nisu živjeli ništa nažalost. I živi od svog grada. Mislim da si jedina porodica za primjer. Primjer ovome ovdje u gradu Šipova, ne samo u Čifluku, u jednom malom mjesnoj zajednici. Glava porodice, iako ratni vojni invalid, kaže da je u životu naučio da se jedino radom može postići srećan život. Najveća podrška su mu njegova višečlana porodica, sa kojom svakodnevno radi za dobrobit svih ukućana. Život na selu njihova je najveća radost.